Nekoliko tema danas otvaramo sa jednom jako zanimljivom, to nije cijena bitcoina, cijena kripta, gore, dolje, panike, euforija i tako dalje. To je ova vijest, članak znači na Bloombergu, Swiss Bank ima novo istraživanje i podaci su me doslovno šokirali. Po njihovim istraživanjima mi ćemo znači u sljedećih nekoliko godina broj milijunaša će se povećati za 40% ljudi moji. Po ovim podacima s kojima oni raspolažu do 2026. godine mi ćemo imati 25 milijuna novih milijunaša. Stavimo sa strane sve ove dosadašnje milijunaše, stavimo sa strane cijelu ovu staru školu, stavimo sa strane Warrena Buffetta i cijelu ovu ekipu koji imaju milijone, milijarde i odbijaju pomisao da ulože u Bitcoin. Činjenica da će u sljedeće četiri godine nastati 25 miliona novih milijunaša mi je super jer s jedne strane pogledam super, nek se ljudi bogate, međutim s druge strane gledam aha, Bitcoina može biti samo 21 milijon u teoriji, u praksi Bitcoina mislim da nema šanse da ga bude više od nekih 18 milijona ikada na raspolaganju. I mi opet pričamo o tome. Nova generacija milijunaša u iduće 4 godine ne može posjedovati jedan Bitcoin da ga imaju svi. Znači, Bitcoina nema dovoljno niti za njih. Idemo malo na kardano, mnogi su očekivali Vasil, Hard Fork, opet ide cijena u nebo, međutim iskusni ljudi u kriptu su govorili da se neće dogoditi doslovno ništa. Ništa se nije ni dogodilo, neki 9,5% je cijena išla dolje u trenutka kad se krenulo šuškat, kad je to postala vijest, kad su mnogi krenuli o tome pričati. Ništa spektakularno na kratkoročno, međutim dugoročno naravno velike stvari podržavamo kardano, trpamo na kardano, idemo dalje. Ahilijom zavladala je velika panika, ne znam koliko vas prati ovaj projekt Helium, pogledajte, on je sad trenutno na 4.66, bio na preko 52-53 dolara, velika afera ih trese pa čisto da to a, prenesemo i tu informaciju insajderi, ljudi iznutra ljudi zaposlenici ljudi koji su u samoj srži bili su jednostavno se izlajali gdje nisu smjeli i sada svi pričaju o tome da je prije par godina ova ekipa kad je dizala ovaj projekt između sebe podijelila većinu toga bez znanja zajednice da je mnogo toga završilo na računima rodbine prijatelja, bliskih ljudi, bliskih osoba i da su godinama dampali sve koji su ulagali ovaj projekt tako da na opasnoj su sada paljbi. Da li će preživjeti? Pratit ćemo pa ćemo vidjeti. Onda malo Litecoin. Litecoin je uvijek onaj četvrti kao Arsenal. Arsenal je uvijek četvrti. Arsenal sprdaju da je Arsenal uvijek četvrti. Tako je Litecoin kad god tamo prikazuju na Fox Newsu, na tim svjetskim medijima neke vijesti, pa kad prikazuju, kad pričaju o kriptovaluti onda uvijek prikažu tamo 4-5 najistaknutijih kriptovaluta i onda je uvijek Litecoin tamo, kao da su zaglavili prije 4-5 godina, spremili jedan graf i onda uvijek koriste isti koliko se nakotilo kriptovaluta u međuvremenu, vremenu, koliko je njih postalo hit, uvijek se priča o Litecoinu. Uglavnom, u ovom sad trenutku samo 14% holdera su u plusu samo 14% njih ima profit. Zamislite, a recimo dok jedan Ethereum u ovom trenutku 52% svih holdera su u plusu i imaju profit. Idemo malo do Milana, idemo malo baciti se na nogomet. Milano je izbacio NFT igricu i to su kreirali preko kompanije koja svoje projekte radi na Solani. Tako da eto, lijepa vijest za Milano, lijepa vijest za Solanu i naravno za budućnost. A što će ta budućnost doniti Tera Klasiku vidjet ćemo. Već sam snimio video o tome kratki onaj na temu binance i njih. Binance je pokrenuo taj burn mehanizam 1.2% uh, će ići na burn, kako će na ovo reagirati kripto zajednica, kako će reagirati cijena, ostaje nam da pratimo. A Napster je servis koji ima 5,7 miliona korisnika, i uzeli su Robloxu. Ne znam, vjerojatno ste čuli za Roblox, pogotovo ako imate djecu ili ako ste gamer, uzeli su Robloxu, oni su mega kompanija, jednog od glavnih ljudi sa glazbenog odjela i prebacili su ga sebi i bacaju se na razvijanje cijele te web 3 tehnologije kad je glazba u pitanju. Međutim, meni od cijele te tehnologije kad je glazba u pitanju, ipak favorite one Audius. A ako niste pogledali slobodno pogledajte video o Audiusu, tu vam se negdje nalazi, pogledajte ostala videa na kanalu, subscribe ako još niste i vidimo se uskoro.